U dobrovoljnom vatrogasnom društvu Okučani, kada je opremljenost za intervencije u pitanju, kažu situacija nije loša. Vatrogasci opreme imaju dovoljno, a zahvaljujući sredstvima Brodsko-posavske županije stvoreni su uvjeti i za nova ulaganja. Ova sad sredstva što su tamo odobrena, to će nam dobro doći za modernizaciju opreme i usavršavanje mladi. Mladi imamo sad popriličan broj, imat ćemo sada ljude koji će s njima raditi, jel? A što tiče ovih sredstava, donacije, da još i više ne bilo loše, ali dobro je. Potpora županije dobro će doći i vatrogascima u Sibinju. Sadašnje stanje u dobrovoljnom vatrogasnom društvu ocjenjuju ovako. Ja mislim da smo svi negdje na nekoj trici. Iskreno da smo svi negdje na nekoj trici, želimo biti bolji, želimo biti ažurniji, možemo se pohvaliti da imamo stvarno mlade ljude, 25 ljudi u ekipi koji su evo uvijek spremni pomoći našim sumještanima, no kažem, ta novija, modernija oprema kako bi bili brže i efikasnije nam je uistinu potrebna. Sredstva će iskoristiti za nabavku novog navalnog vozila i tako, kako navode, barem djelomično riješiti problem koji muči velik broj DVD-ova u županiji. Ono što je problem u našim društvima, to je starost vozila koji posjedujemo, to je prosjek 35 godina i raduje me činjenica, ovo što je dožupan rekao, da i Vlada Republike Hrvatske radi po tom pitanju da se evo ove godine nešto pokrene po pitanju znači vozila i modernizacije samih vatrogasaca. Osim Okučana i Sibinja, ugovor o dodjeli financijskih sredstava za financiranje jednokratnih aktivnosti udruga iz područja vatrogastva s Brodsko-posavskom županijom potpisala je i općina Donji Andrijevci. U 2019. godini županija je za ove udruge osigurala 120.000 kuna. Na taj način želimo dati doprinos poboljšanju materijalnih uvjeta u našim vatrogasnim društvima, prije svega središnjim općinskim postrojbama, dakle operativnim vatrogascima na terenu kako bi pojačali njihovu sposobnost u intervencijama, ali i kroz zaštitnu opremu povećali sigurnost vatrogasaca pri intervencijama. Financijska sredstva dobit će i Klub podvodnih aktivnosti Marsonija, koji je jedna od jedinica za žurno postupanje u stožeru civilne zaštite Brodsko-posavske županije. Županija će ih sufinancirati sa 20.000 kuna. Za naše vozilo koje kupujemo svojim sredstvima, što nam naravno uvelike pomaže u jednom dijelu tog kredita koji dižemo za kombi vozilo za 8+1 osobu. Treba nam vozilo, koristit će nam znači i za žurne neke potrebe koje trebamo za stožer civilne zaštite, a također i za naše druge aktivnosti unutar Romlačkog kluba. Županijski proračun samo je jedan od izvora iz kojih se može financirati kupnja vozila i opreme. Uz europske fondove, navodi Bošnjaković, tu su i potpore Ministarstva unutarnjih poslova. U pregovorima smo putem Hrvatske vatrogasne zajednice za sredstva, odnosno vozila iz Ministarstva unutrašnjih poslova koja će biti raspoređena po županijama i dodijeljena na korištenje DVD-ima, dakle u našim općinama. Radi se o 4 vozila, jednom velikom navalnom, malom navalnom, šumskom i autocisterni, ukupne vrijednosti negdje preko 8 milijuna kuna. Za ljude koji dobrovoljno, volonterski riskiraju svoje živote kako bi pomogli drugima, svako ulaganje dobro dođe. Ja bih se još jedan put zahvalio na donirajućim sredstvima, mi ćemo to pametno uložiti i da će nam i općina još to nasleduje i bit će odlično. Za nas su to ipak velika sredstva, nekima su možda to mala, ali nama su velika sredstva. Nova vozila i oprema, kako navode, rad će im uvelike olakšati.